Не имате се. Hoćemo na praču opet. Hop, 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 hop. Gdje go je? Sa dvosjedom ovima, možeš i ovako da... Sad nemaš, ne radi dvosjed. Ne radi dvosjed. Jel dobro uperena? Nego? Možda malo niže. Aj malo je da kreni da dole, malo. Otpuci znači. Ne, samo je ovako malo na silu. Ajde, idete. Ovdje, bre, tamo gdje smo išli malo. Ajde, snima. Ajde. Thank you.
Nisam znao, nisam čuo. Stani tamo. Dobro. Ja idem u šume. Ja idem ovuda i kroz šumu izleći. Išto sam joče zapuzno. Gdje da stanem? Pa gdje hoćeš, brate, znači, kada će osak šume malo... Na levu stranu stane da stanem na desno. Na levo. Pa šta ću da snimim tu? Mene, kako izlazim iz šume? A dole, niže onda, jel? A niže dole, da. Gdje je ovaj top prvi? Šanse on ovdje negdje da izađe iz šume. Pa ti nisi ni ušao u šumu, a ne da izađeš iz nje. Pa nisi ni ušao u šumu, a ne da izađeš.